pragmatično korištenje informiranih ljudi, nego je i moralna dužnost. Samo za sebe. No to nije poslije točno upravo zbog tehnološke evolucije društvenih mreža. Mi, pogotovo mladi, smo povezaniji no ikad. Što je sa prigovorima koje dolaze od strane međunarodnih organizacija? Postoje prijave, a istrage su u tijeku. Znači da ipak istrage traju? Istrage traju i kada završe istrage, rezultati istraga će biti javno objavljeni.